Poštovane Hadomilčanke i Hadomilčani, cijenjeni gosti, himnom Lijepa naša u izvedbi Klape Benediktus obilježili smo početak svečanosti otvorenja i blagoslova zavičajnog doma. A sada ću vas zamoliti da minutom šutnje odamo počast za sve one koji su svoje živote ugradili u temelje naše domovine. Neka im je vječna slava i hvala. Kako bi zavičajni dom ovdje na Starom Hadomilju i dalje služio na radost svim mještanima, te da bi se sačuvala njegova ambijentalna vrijednost, zaslužna je obitelj Stipe Stiva Bubala. Našeg Hadomilčanina koji godinama sa svojom suprugom i naravno djecom ulaže u rodno mjesto, a kojeg su osobine poput odanosti i marljivosti učinile jednim od najuspješnijih Hrvata u dijaspori. Kao što svi znamo, ovo je jedna u nizu investicija koju je naš Hadomilčanin, evo danas koji je ovdje s nama, koji je potpomogao. Među njima je dakle i pristupna cesta do crkve Svetoga Stjepana, kamene ljepotice čiju su unikatnu vrijednost potvrdili mnogi. O Stipi, Stivu Bubalu najbolje govore njegova djela, a njegov životni put pokazuje da ustrajnost i poštenje vode do uspjeha. A prije nego što nam se on večeras obrati, ja ću pozvati da mi se ovdje na pozornici pridruži predsjednik mjesne zajednice Hadomilje, Franjo Rupčić. Molim jedan pljesak za našeg Hadomilčanina. Poštovana obitelji Bubalo, dragi moji Hadomilčanke i Hadomilčani. Evo, zapala me ova dužnost večeras, iako je po protokolu bilo da će da nas posjeti gradonačelnik Ljubuškog Vedra Markotić, međutim dobio je temperaturu pa nije bilo pristojno da bude tu, pa evo zamolio me da prinesem pozdrave i zahvalu. Evo, ako ćemo se sjetiti 2016. godine, kad je prošla vijest da će se asfaltirati put za Staro Hadomilje, većina nas je sumnjala u taj jedan projekt da će to biti, međutim poslije se to ostvarilo i nakon toga je se stvarno razgovor sa svojim sumještanima stvarno rasla jedna želja zahvale i kao da stalno to stoji, kao da se nismo dovoljno zahvalili a ja stalno govorim kad su riječi, kad su djela velika, ne postoje, ne može se i zahvaliti riječju za sve ono što ste vi učinili ovdje nama na Hadomilju. Tako, evo, slažem se sa voditeljicom, djela govore više od riječi. Ja ću, evo, neću dužiti s obzirom da nisam govornik, mislim da bi veliki govornici imali problema sa zahvalom. Poštovana Luizi, i naš Stive i naša Luize, ja vam iskreno, u ime svih Hadomilčana, u ime gradonačelnika grada Ljubuškog Vedra Markotića, u svoje osobno ime, još jednom izražavam jedno veliko hvala za sve što ste učinili za Hadomilje. Uz jednu želju
i molbu prema dragome Bogu da vas Bog blagoslovi i da vam on vrati sve ono što ste učinili za ovo, da vam dadne puno lijepih trenutaka. Uz još jednu želju da i ovaj večeras trenutak bude jedan od tih i da za 10 godina proslavimo vaših 100 godina. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Rupčiću na ovim lijepim riječima koje je uputio obitelji Bubalo, a sada je vrijeme da ponovno poslušamo što je za večeras pripremila Klapa Benediktus. Izvolite. Dajte slobodno još jedan pjesak za našu domaću Klapu Benediktus. Osim što pomaže rodnom kraju, Stiv Bubalo, između ostalog, redovito daje priloge humanitarnim zakladama, crkvi, a pomaže i darovitim studentima. Kada ga pitaju kako zaposliti ljude da žive od svog rada, često zna reći kako su temelj svega obrazovanje, ali i radne navike. O svom primjeru najbolje može posvjedočiti sam. Stoga vas molim da jednim velikim pljeskom pozdravimo našeg gospodina Stiva Bubala koji će mi se pridružiti ovdje na pozornici. Ostali naši prijatelji koji su danas prisutni u ovoj lijepome društvu. Evo danas stojim ispred vas
svojoj 90. godini. Ja sam malo uzbuđen, jer nikada nisam mogao zamisliti da u 90. godini ja dolazim u mjesto gdje sam prvi uzdah i čisti zrak uvukao u svoja pluća. I pokazao sam i mojoj suprugi da je sjaj i sunce onda gdje sam danas bio u onoj staroj kući na podu gdje nema ni porculana, nema ni ničega. I nakon toliko godina ići u svijet i kaže žena, treba opet ići da vidi otkud je sunce ugrijalo. Dragi prijatelji, ne može čovjek zaboraviti svoje korijene. Ne može zaboraviti svoje mjesto gdje sam išao bos. Gdje sam pješke išao 4,5 km sa Žabara na Humac. Nije bilo autobusa. Nije bilo auta. Nego je bio jedan stari kamion koji je bio na Bijači, a nije ga neko znao voziti, to je bio vojni kamion, nego jedan Švabo koji je ostao poslije rata tu. A nije imao Austriju. Onda je se čulo kad polazi iz Ljubuškoga. I mi trčemo dole k cesti i kažemo, vidiš, drži jednom rukom volan, a drugom šifting. Kako je taj čovjek pametan? Isto vrijeme. To je ono vrijeme kako sam ja odrastao. Ali je došlo vrijeme, nisam dugo čekao, gdje sam vidio da nemam budućnosti, da nemam prosperitet prema svom znanju, ono što sam onda znao. Kažem, meni mjesta nema ovdje. Od 16 godina ja sam rekao svom pokojnom ocu, tata, ti kopaj, ja odlazim. S glavom preko svijeta nije lako bilo reći, prelaziti granicu sa automatom i dvije bombe i kažeš, ova je jedna za mene. To znači kad se čovjek posvadi sa svojim životom, sa svojom glavom, sa svojim prijateljima, ostavljaš sve, a iđeš s glavom preko svijeta i ne znaš gdje iđeš, što te čeka. Ali hvala Bogu, ipak, želja za slobodu, providnost, dolazim u zemlju, drago mi je, evo, ne mogu dalje da kažem, nego kad vidim hrvatsku zastavu i američku zastavu. Nisam ja to tražio da neko stavi, ali neko je stavio. Hvala vam. Ta zemlja me je oplemenila, naučila radu, poslovanju, pristojnosti, investiranju i trgovini. Moj prijatelj ovdje, Božo Skoko, profesor Božo Skoko, koji smo isto pomagali financirati u Ameriki da se školuje i da donese u Hrvatsku ono i među svoj narod u Hercegovinu, što nama treba i vama treba to. Ali nešto ne može se donijeti
i moram već s ovoga mjesta, ne možemo mi natjerati da ljudi rade. Stara poslovica ima. Kaže, možeš magarca doterati do vode, ali ne možeš ga natjerati da pije. Te i mi. Izgubila je se radna navika u ovome kraju, a i u našoj domovini. Mogućnosti ima samo ko će ljudi raditi. Imao sam nekoliko prijatelja na Gozbi dole kod Mandića. Pa mi znamo odavno da Mandići nikada nisu se napili ovaj vrući vode. Ali kad sam vidio toga mladoga momka, ja mislim da je negdje 25-30 godina, ne više. Kako radi, kako vodi posao. Ja sam narastao u 90. godini, narastao sam sigurno nekoliko milimetara. Ja se radujem poslu. Vidim, nije lako. Mogućnost za budućnost ovih mladih. A vi stariji, dajte im podlogu. Danas, ja kad sam otišao iz ovoga kraja, ja nisam znao što je maslinovo ulje. Danas vi ovdje imate maslinovo ulje gdje dobivate zlatnu medalju. Vidite ovu šumu. Pomoći ću vam ako treba staviti viši kapacitet vode. Da možete natapati. Ja sam već proračunao da može oko milijun stablika biti ovdje u ovoj okolici od Bijače do Teskere. Vidim tamo i kažu mi da je budao. Poravna, očistio, posadio masline. Je, treba čekati duže vremena da ona daje svoj proizvod i plod. Ali zamislite vi, milijun stablika maslina u roku 10-12 godina vi možete imati sigurno milijun litara ulja. Vidio sam, putujem po svijetu stalno. Vidim, prolivaju mlijeko. Ne otkupljuje se, ne vrijedi, ne ovo ne volja, ono ne volja. Nigdje nisam pročitao da kažu prolijevaju maslinovo ulje. Ne želim dužiti jer znam pečenje je tu da se ne ohladi. Ja od srca sam zahvalan seoskoj udrugi Hardomilja da su mi, ja sam najprije pitao da li bi oni meni dozvolili. Kad mi je došla vijest da prihvaćaju, nisam čekao ni jedan sat, nego sam zvao čovjeka u kojega imam povjerenje, a to je gospodin Rupčić. Napravio je posao kvalitetno, što sam mu dao zadatak za cestu. Kad su postavljali asfalt, ja znam kako se ode mučka. Ali sam mu rekao, ja ću doći, i onda sam stavio ekser u jedno drvo i izmjerio toliko centimetara. I sada kažem, ako me vara, za jedan centimetar 45 tisuća ovih maraka stavit će u džep. Kad je valjak prošao, evo ga tu, ja uprem dole na dosta mjesta, sve po sunce. Zato sam mu opet dao povjerenje da radi. A da ovo nije ni njegovo, ni moje, nego vaše. Sela Hardomilja. Ne Grbavčevo, ne Bubalovo, ne Mandića, ne bilo kojih, ne Rupčića. Seoski dom. Imam čas, naravno stvar, košta, ali koliko god košta, napravljeno je po dogovoru
smo da večeras može, kad svećenik blagoslovi, sunuće drugu stranu, vrag izići, a mi ćemo odavde unići. Hvala vam. Hvala svima. Zamolit ću vas da se, evo, još kratko zadržite na pozornici, a pozivam i vašu suprugu, Luiz, da nam se također ovdje pridruži, kako bi vam vodstvo mjesne zajednice Hrdomilje uručilo prigodne poklone. Odnosno, evo, gospodin Franja Rupčić. Zadnji par godina da se nešto pomiče u ovoj okolici. Bio je neko tu više skoro 20 godina, ali Ljubuški ostade isti. Vidim danas da se nešto više radi, da se vodi više brige o selu, o gradu i okolici. S ovoga mjesta jako ne poznam gradonačelnika, ja mu se na tomu zahvaljujem. Sada pozivam humačkog gvardijana Pradarija Dodiga da nam se obrati, nakon čega ćemo presjeći vrpcu i na taj način svečano otvoriti zavičajni dom. Možemo sada blagosloviti ovaj dom obnovljeni u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama, poslušajmo riječi iz Pavlove poslanice Kološanima. Zaodjenite se dakle kao izabranici Božji sveti i ljubljeni u milosrdno srce, dobrostivost, poniznost, blagost, strpljivost te podnosite jedni druge praštajući ako tko ima protiv koga kakvu pritužbu. Kao što je Gospodin vama oprostio, tako i vi, a povrh svega ljubav. To je sve za savršenstva i mir Kristov neka upravlja srcima vašim, mir na koji ste pozvani i u jednom tijelu. I zahvalni budite. Riječ Kristova neka u svemu bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte. Psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim, od srca pjevajte hvalu Bogu. I sve što god riječu i djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu po njemu. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Pomolimo se sada Gospodinu Bogu našemu, za sve ljude na svijetu da žive u miru i zadovoljstvu, molimo te. Za sve koji su omogućili i pomogli obnovu ovoga doma, nagradi ih obiljem svojih darova, molimo te. Za obitelji u ovome selu koje se ovome raduju da žive u slozi i razumijevanju, molimo te.
za sve one koji će boraviti i posjetiti ovaj dom ugodno mjesto neka bude boravka, da upoznaju tebe, darivatelja svakoga dobra, molimo te. Kao djeca Božja puni pouzdanja gospodina, molimo onako kako nas je naučio naš spasitelj Isus Krist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naš, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Gospodin s vama, pomolimo se. Slavimo te Bože i Oče naš, jer u Kristu smo svi postali braća i sestre. Blagoslovi ovaj obnovljeni dom i ispuni ga ljubavlju i pravednošću. Sve koji ovdje budu prebivali, boravili i njihovo zajedništvo i koji traže usmjerenje u svom životu, daj da jedni drugima budemo na pomoć, a ti nas ima budi bliz svojom milošću po Kristu gospodinu našemu. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao i ostao vazda s vama. I na kraju želim ovoga blagoslova, želim dragima Luizi i Stivu zahvaliti, rekao bih, baš koristio bi ovu riječ koja je ovaj dom ovdje, a to je dom. To znači dom je mjesto boravka, mjesto susreta, mjesto zajedništva. Već od polovice 50. godina taj dom bio je škola gdje su mnogi stasali, mnogi učili do kraja 70. godina. I evo neka ponovno u ovome selu bude mjesto zajedništva, radosti, veselja, sloge, svih mještana ovdje, ali ne samo od Hardomilčana, nego i drugih, doćemo i mi sunca. Ovdje zajedno družit se, pjevati, radovati, a vama od srca zahvaljujem u ime svih nas vratara, našeg hranjivačkog samostana i župnog ureda. I evo, dragi naši Hardomilčani, na samom kraju ovog službenog dijela programa želimo čestitati, naravno, obitelji gospodina Stiva Bubala, želim što ugodniji boravak u rodnom kraju. I evo, na koncu, još jedna izvedba Klape Benediktus. Hvala još jedan put svima. Thank you.
Petre, pazi, Petre. Prijatelji, pozdravljam vas, društvo vas. Došle babe, ljubošanke, rođendan ti čestitamo. Došle babe, ljubošanke, rođendan ti čestitamo. Bog ti dao, Bog ti dao sreću i veselje, sve se tvoje, sve se tvoje ispunile želje. Ja prihvaćam, ali smatram za ovo što ste vi večeras prikazali nama, ja moram da ovdje sa suprvom, tako, ja moram da upiti donaciju, jer nam ovo ostaje u... da pamtimo dok smo živi. I mi isto pamtimo vas, da ste vi sada pamtimo. Da saslušate nešto koje su vam napisali, što su vam? Pozdravit ću sada jednog gospodina ja, kojemu je danas 90. Nek je sretno, Stipane, to rođenje tvoje od 32. godine se broje. Puno zdravlja i veselja
darila ti Bog, nisi ostavio ti ništa od rođenog doma svog. Ameriko, zemlja odabrana, tu se Stipe oženi, rodio i stvara. Rodi Luisa i čerku i sina, Božji poklon dođe njima sa visina. Steklo im je i meda i mlijeka, pa su dica narasla jako velika. Luisa, Stipe, prezme Bubalo, nikad neće zaboraviti, a to mi je malo. Nema više ružnog makadama, crno zlato Stipe stavio je sada. Dobra djela vidi gospodin Stipe u ovome mjestu radosti velike. Pamtit će se i staro i mlado sa ponosom spominjati rado. Spomenik im treba zlato dići, poklonit se spomeniku priči. Evo mene, evo vas, hoće moli večeras da igramo, da pivamo, jer jednom se živi samo. Volja tvoja, živim život sluna sad, dokle mogu neću stat, poruka bi bila moja, ali Bože volja tvoja, poruka bi bila moja, ali Bože volja tvoja. Thank you.